Bože, u pomoć priteci, gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Večarko sunce zalazi, o svjetlosti ne prolazna, jedinstvo trojstvo blaženo, u srca naša svjetlost li. Mi ujutro ti pjevamo, mi uvečer te molimo, Udostoj nas da smjerno te sa anđelima slavimo. sa ocem skupa sinomu i tebi duše presveti. Nek' bude ko što bila je, uvijek je slava vječita. Amen. Od istoka sunčeva do zalaska hvaljeno bilo ime gospodnje. Hvalite sluge gospodnje, hvalite ime gospodnje. Blagoslovljeno ime gospodnje sada i do vijeka. Od istoka sunca do zalaska hvaljeno bilo ime gospodnje. Uzvišen je gospodin nad sve narode slava njegova nebesa nadvisuje tko je kao gospodin bog naš koji u visinama stoluje i gleda odozgo nebo i zemlju podiže iz prašine uboga iz gliba vadi siromaha da ga posadi s prvacima s prvacima svoga naroda nerotkinji daje da u domu stanuje kao radosna majka djece brojne slava ocu i sinu i duhu svetomu kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Od istoka sunčeva do zalaska hvaljeno bilo ime gospodnje. Uzet ću čašu spasenja i zazvati ime gospodnje. Ja vjerujem i kada kažem, nesetan sam veoma. U smetenosti svoje rekoh, svaki je čovjek lažac. Što da uzratim gospodinu za sve što mi je učinio? Uzet ću čašu spasenja i zazvati ime gospodnje, izvršit ću gospodinu zavjete svoje pred svim pukom njegovim, dragocjena je u očima gospodnjim smrt pobožnika njegovih. Gospodine, tvoj sam sluga, tvoj sluga, sin službenice tvoje, ti si razrišio okove moje. Tebi ću prinijeti žetve zahvalne, zazvaću ću ime gospodnje. Izvršit ću gospodinu zavete svoje, pred svim pukom njegovim u predvorima doma gospodnjega, posve tebe Jeruzaleme, slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Uzet ću čašu spasenja i zazvati ime gospodnje. Gospodin Isus ponizi sam sebe, zato Bog njega preuzisi za svagda. Isus Krist, trajni lik Boži, nije se kao plijena držao, svoje jednakosti s Bogom, nego sam sebe opljeni, uzevši lik sluge, postavši ljudima sličan, obličen čovjeku nalik, ponizi sam sebe, poslušan do smrti, smrti na križu, zato ga Bog preuzvisi i darova mu ime, ime nad svakim imenom, da se na ime Isusovo prigne svako koljeno, nebesnika, zemnika i podzemnika, i svaki će jezik priznati, Isus Krist je gospodin na slavu Boga Oca, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Gospodin Isus ponizi san sebe, zato Bog njega preuzi za svagda. Kako čitanje iz poslanice Hebrejima, a Bog mira koji pokrvi vječnoga saveza, od mrtvih izvede velikog pastira ovaca gospodina našega isusa osposobio vas za svako dobro dijelo da vršite volju njegovu činio u nama što je njemu milo po isusu kristu komu slava u vijeke vijekova amen kako su silna dijela tvoja gospodine kako su silna dijela tvoja gospodine sve si mudro učinio dijela tvoja gospodine Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako su silna dijela Tvoja gospodine. Gdje su dvojca ili trojca sabrano moje ime, tu sam i ja među njima, govori gospodin. Veliča duša moja gospodina i klik će duh moj, u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oca će me evo svi narašta i zvati blaženom, jer velika mi dijela učini svesilni. Sve to je ime njegovo od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje, iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s pristolja, a uzvisi neznatne, gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstu njegovu dovjeka, Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako je i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Gdje su dvojca ili trojca sabrano u moje ime, tu sam ja među njima, govori gospodin. Kri se smilova gladnome narodu i zanj učini čudesna dijela i ljubav mu iskaza. Spominju se tih dijela, pobožnog ga zamolimo. Pokaži nam, gospodine, ljubav svoju. Gospodine priznajmo, sva dobročinstva što i danas primismo, dijelo su Tvoje dobrote, nek se Tebi ne vrate bespodna, već nek plod donesu u dobrome srcu. Pokaži nam, gospodine, ljubav svoju. Svjetlo i spasenje svih naroda, čuvaj svjedoke koje si poslao po svem svijetu, raspali u njima oganj svoga duha. Pokaži nam, gospodine, ljubav svoju. Daj da se svijet sve više suobličuje Kristu gospodinu, Vjeran tebi i tražeći tvoje kraljestvo, neko odgovori spremno potrebama našeg vremena. Pokaži nam, gospodine, ljubav svoju. Liječniče duša i tijela iz cijeli bolesne, bliz budi umirućima. Svojom dobrotom nas obaspi i ojačaj darom ljubavi svoje. Pokaži nam, gospodine, ljubav svoju. Pokojnike čija su imena upisana u knjizi života pri broji blaženicima. Pokaži nam, gospodine, ljubav svoju. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože, od Tebe nam je spasanje i posinjenje. Pogledaj svoje sinovi i kćeri koji u Kristu vjeruju. Udijeli im pravu slobodu i vječnu baštinu. Po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu duha svetoga, Bog pose vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas sve mogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljemo gospodina. Bogu hvala.